Štoveni čitatelji, ali i gledatelji sportskih novosti, dobrodošli u još jedan podcast sportskih novosti. Novina koje čitate, Bogu hvala, jednako tako možete i gledati u posljednje vrijeme temeljem ovih naših video uradaka, odnosno podcasta. Tema ovog podcasta će biti vodena, vaterpolska, iz vrlo razumljivih razloga. Približavamo se svjetskom prvenstvu u vodenim sportovima, plivanje, vaterpolo, daljinsko plivanje, sinkronizirano plivanje i skokovi u vodu. No ono što ovdje nas u Hrvatskoj ipak najviše zanima, što se sa najviše pozornosti prati uz dužno štovanje svakako jednom bazičnom sportu kao što je plivanje, je vaterpolo. I da ne duljimo puno, onda vam je sasvim sigurno i jasni odabir naših gostiju. Čast nam je i zadovoljstvo pozdraviti sa nama ovdje i sa vama također dvojicu Ratka. Gospodin Ratko Rudić, gospodin Ratko Štritov. Gospodo, dobar dan, dobrodošli. Dobar dan. Dobar dan, hvala. Bilo je nekakvih razmišljanja o tomu da u pravilu tako i pokušavamo činiti da naši gosti donesu i neke trofeje, medalje. Sa vama bi tu bio mali problem ili bi ih trebalo biti, odnosno ne trebalo, bilo bi ih jedno 100. Tu je negdje. 25 Ratka Štritova, samo klubskih, ako govorimo o mladosti, i najtrofejniji mladostaš. Čestitamo još jednom i na tom dometu. Nije ovoga niti šala, niti je ovoga za podcijeniti u povijesti takovog kluba i briljantnih velikih igrača biti najtrofejniji puno znači. Gospodin Ratko Rudić, koliko godina, toliko i trofeja, medalja ukupno igračkih i trenerskih? 69, 70, ako se ne varam. Pa ne znam, ja imam tih evidencija i to se radilo i porazim tim i knjigama i novinama. Mislim, ja moram kazati nešto da ja malo gledam unatrag i nisam sklon brojenju onoga, više sam sklon brojenju onoga što će biti sutra. To je ispravno, tako i treba u sportu. Ali ostaje ona činjenica, najtrofejniji izbornik u povijesti vaterpola svjetskog, a u cjelokupnom sportu, kad govorimo o loptačkim igrama, drugi, onaj Brazilac Rezende, odbojka, on vam još uvijek malo bježi. Da, da, Bernardinho, to je, inače smo bili zajedno u Brazilu i upoznali smo se. On zna mene, čak je bio u Italiji jedno vrijeme, tako da je više on prepoznao od mene nego ja njega. Idemo se mi posvetiti našoj temi, vaterpolu, svjetskom prvenstvu, ali možete sam uvod, ja sam rekao da ćemo razgovarati i hoćemo naravno, ali možemo se prethodno možda malo i poigrati pa eventualno educirati ovoga i čitatelje, odnosno gledatelje, sve koje nas sada prate. Mali kviz, 3-4 pitanja, ne boli i nije osobito teško. A vaterpolska tematika. Koje izvan europske države su osvajale medalju na svjetskim prvenstvima? Ratko Štritov. Na svjetskim prvenstvima? Izvan Europe? Da. Pa mislim da su Amerikanci. Mislim da su Australci imali isto. Muška konkurencija. Muška konkurencija, da. Muška konkurencija, da. Ratko Rudić? Ja mislim jedna. 1-0 za Ratka Rudića. Niti jedna. Sve do sada, na dosadašnjih 17, ovo je sada. Sve su iz Europe. Samo Europa. Koje države imaju najviše naslova svjetskih prvaka? Ratko Štritov. Dakle, do sada smo imali 17 svjetskih prvenstava. Tko bi tu mogao biti sa najviše naslova? Mislim da bi mogli biti Talijani, Mađari, mi. Sad ko je točno, ne znam. Gospodin Rudić bi rekao... Možda Mađari, ali nisam siguran. Pa ja bih rekao da je to onda sad stanje tu 1-1, odnosno 2-1 još uvijek vaše vodstvo. Po tri naslova prvaka imaju, da, Italija, ima i Mađarska. Evo sada nešto lakše. Imamo 3-4 pitanja ovoga. Gdje i kada smo prvi puta mi, Hrvatska, nastupali na svjetskom prvenstvu? To sam bio i ja, vjerojatno. To ste igrali, da. Ja mislim da je bilo Rim. Točno, točno.
Vas nisam htio ni provjeravati, jer tamo ste bili poprilično ovoga. Da, da. A ovo sad je, sasvim sigurno obojca također znate, koja država ima najviše uzastopnih medalja na svjetskim prvenstvima? Ratko Štritov, će reći. Na olimpijadi... Da. Na svjetskim, isključivo govorimo. Na olimpijadi znam, ali na svjetskima za redom. Da. Najviše medalje. Najviše medalja. Hrvatska. Hrvatska. To je to, zato ima Ratko Rudić najviše trofeja. Je, šest. Šest i sada idemo ovoga, nadam se da idemo... A najviše medalja, a ne, najviše ja sam medalja, mislio uzastopno. Je, najviše uzastopno. Da. Po tomu smo svjetske rekordere, recimo nakon nas su Mađari i Italijani, Mađari i Španjolci sa po četiri. Dolazimo sad ovoga što je Ratko rekao, ima pravo, znači da uvijek gledamo naprijed, da ne gledamo toliko na natrag. Idemo mi sada zato sa pogledom unaprijed, gospodine Rudić. Svjetsko prvenstvo Guangzhou, predolimpijska je godina koja je u svakom sportu stoga vrlo zanimljiva. Mi se posvećujemo ovom našem vodenom sportu sa loptom. Što očekivati od turnira u Južnoj Koreji? Pa ja očekujem jedno jako interesantno i očekujem isto tako jedno jako kvalitetno prvenstvo. Prvi put se igra po novim pravilima, odnosno promijenjeni pravilima, nije neka radikalna promjena, ali u svom slučaju već imamo par indikacija na protekla tri velika natjecanja. I ono što će biti najinteresantnije, to će biti borba za kvalifikacije, za postizanje kvalifikacija za olimpijske igre. Idu dvije momčadi. Idu dvije momčadi. Znamo da je Srbija već se kvalificirala kroz svjetsku ligu. I isto tako jedan podatak da je Srbija dolazi sa igračima koji nisu standardni reprezentativci, znači trener je dao šestorici standardnih igrača, sedmorici sad standardnih igrača odmor i vidjet ćemo jednu mlađu ekipu. Tako da isto tako određene ekipe koje su se pokazale da dobro iskorištavaju ova nova pravila. Vidjet ćemo kako će one funkcionirati. Recimo, Australci koji su igrali dobro na svjetskoj ligi, Amerikanci su nepoznanica, Japanci koji igraju vrlo interesantan vaterpolo i koji mogu predstavljati jedan problem i druge zemlje. Prema tome, naravno i standardne reprezentacije iz Europe koje su uvijek u borbi za sam vrh. Tako da očekujem jedno interesantno i kvalitetno prvenstvo. Ratko, odnosno dvojice su Ratko, gospodin Štritov. Evo, gospodin Rudić je spomenuo pravila, ovo novo, izmijenjena pravila. Imali smo do sad tri turnira. Možemo i ukratko nešto o tome što je izmijenjeno. Nešto ste gledali. Kako se to vama čini ovoga i iz perspektive danas trenera, jer radite sa mlađim uzrastima u klubu, u mladosti, ali prisjećane iz igračkih doba? Pa dobro, mislim, gledao sam ovaj turnir što je bio u Europa Cup u Zagrebu i mislim da se dosta ubrzao vaterpolo. Mislim da je puno tu ta brzina. Mislim da je, što se tiče recimo igre beka i centra, neće se to toliko mijenjati, neće se možda igrati toliko više pressing, znači svaka lopta ispred dolazi znači do peterca. Tako da ne znam još da li kako će to sad na svjetskom prvenstvu izgledati. Ovdje je izgledalo dobro i lijepo izgledalo. Zanimljiv vaterpolo je bio, stvarno zanimljiv. Tako da mislim da će neki treneri, znači morat će se sigurno adaptirati. Ovdje u Zagrebu su se Mađari jako dobro, Španjolci su se dobro adaptirali. Mi isto, mislim da možemo još puno bolje. Tako da bit će jedan zanimljiv turnir, kao što je rekao Ratko, i sigurno da su se pravila pokazala za sada dobra. Vi ste bili bek branič u igračkom tom dijelu karijere. Znate i što se tu promijenilo. Ide se više na zaštitu igrača, posebno na zaštitu igrača sa loptom, nešto što sam, moram priznat, i osobno meni sviđa. Ne opet da se baš pretvori u balet, jer vaterpolo nikad nije bio balet. Ali vaše mišljenje, je li to ide na ruku braničima više ili sidrašima?
Ha, mislim, Branić će opet morati odraditi posao koji treba odraditi. Mislim da će se, ko što se i sankcionira, znači svako okretanje, minimalno već dolaziš u situaciju, znači za isključenje, za peterac. Znači, tu će se morati biti puno pažljivi. Vanjska linija, kod uplivavanja isto tako, svako ubacanje lopte unutar u toj zoni, znači ispred gola, znači 6 metara, opet dolazi. Znači, morat će biti po meni puno oprezni. Znači, prije se to puštalo, nije se sankcioniralo, sad se to puno više sankcionira. Tako da, znači, obrana čisto mora biti tu puno pažljivija. Što mislim da nije loše. Mislim da će se opet pokazati kvaliteta, će izaći puno više van nego što je prije dolazilo, znači, kod jednog vaterpola koji je bio puno više u kontaktan i čvrst. Gospodine Rudić, razgovarat ćemo naravno malo dotaknuti se i ostalih kandidata za medalju, ali naglasak je na Hrvatskoj. Imam dojam, ne znam me vara, i to je uvijek lijepo dobro što smo mi unutra u neposrednoj toj igri za sam vrh, ali ovog puta se stvara lagano, neću reći pritisak, ali dojam, idemo osvojiti zlato, naglašeni favoriti, poglavito nakon ove vijesti o prepolovljenoj srbijanskoj reprezentaciji. Čak i u vaše doba kad ste vi vodili Hrvatsku, bili iznimno jaki uoči Londona, uoči Zagreba, Europskog prvenstva, nismo slovili kao takovi favoriti za zlato kao sada. Je li to baš stoji? Ima li to toliko pokriće? Pa mislim da je Hrvatska sa razlogom favorit. Druga je stvar sada, mi smo uvijek i ranije govorili, Hrvatska uvijek je, na svakom natjecanju je cilj medalja, to je bilo. U određenim trenucima, kao recimo pred London 2012. mi smo rekli jasno, mi hoćemo zlatnu medalju. I mi smo to išli i cijela sezona je bila na taj način i psihološki pripremana. Ja mislim da je povremeno je dobro da i u određenim situacijama je dobro da se pokaže jedno samopouzdanje, jedna želja, ambicije da se dođe do samoga vrha. Hrvatska ima zaista vrlo kvalitetnu ekipu, ima odličnog trenera i prema tome ima dobru organizaciju u savezu, ima sve elemente koji mogu dovesti do osvajanja te titule svjetskog prvaka. Naravno, Hrvatska dolazi kao da brani titulu svjetskog prvaka i to nije lako. Mislim, da, nadovesat ću se, od 2001. niti jedna reprezentacija nikad nije obranila naslov. Da, i jer te napadaju, svi ulaze, svi, znači, to je nekome rezultat sezone kad pobjedi Hrvatsku. Prema tome, bit će vrlo teško, ali mislim da ima razloga da imaju sigurno mogućnost da naprave takav jedan rezultat, i ako svi su uvjereni u to, mislim da tako jedno samopouzdanje može da nosi ekipu od početka do kraja. Ima dosta poveznica između naših gostiju, Ratka Rudića i Ratka Štritofa, obojca i bivši vaterpolisti, danas kolege treneri, ali i zajedno ste i radili i surađivali i u reprezentaciji kad ste vi bili izbornikom, a Ratko Štritof je bio igrač, kapetan. Idemo sad malo o tom dijelu, toj epohi hrvatske reprezentacije. 10 godina, možda i nešto malo više, ste igrali za reprezentaciju. 3 medalje, olimpijsko srebro Atlanta, europsko u Firenci i Kranj 2003. godine. Ja bih rekao, nažalost, to je puno, to su lijepi uspjesi. Posebno olimpijska medalja, svaka je briljantna. Ali kad pogledamo ono što je Hrvatska učinila od 2007. na ovamo, nanizala više od 20 medalja, onda su ove tri čine malo. A imali smo u tom razdoblju izvanrednu momčad, uvijek i generacije i na svim mjestima, pozicijama, od Hinića, od Smodlake, Barača, Vrdoljaka, Perice, Bukića, vas, Vijeke Kobeščaka, Fatovića, starijeg Elvisa, da ne nabram dalje. Što je nedostajalo da ta Hrvatska osvaja nešto više? Pa ovako, znači od 94. kad sam ušao i 2006. mi je bila zadnja sezona sa Ratkom. Da, to ste u pravu, znači bilo je jako puno igrača, bilo je
I u tom periodu isto tako bi se vratio, znači, na osvajanje klubskih tih svih natjecanja koja su bila. Mislim da ono što je falilo, mislim da se dosta, da nikako da se skupi, znači, mi smo u Atlanti pokazali da možemo. Znači, svjetsko prvenstvo u Rimu, koje je bilo, znači, moje prvo svjetsko prvenstvo, isto smo bili tu negdje. Pa se malo promijenila ekipa za Atlantu i tu smo ovoga napravili to drugo mjesto. Mislim da smo mogli još i bolje, da se nije desilo isključenje Silića u polufinalu i tako dalje. Znači, to su bile neke situacije koje su možda tada i subjektivno, objektivno utjecale na rezultat. Ali mislim, i onda nakon toga opet velika promjena igrača. Mislim da u tom periodu, znači, je bila velika dominacija, znači, Srbije i Mađarske. I to po meni iz razloga što ono što sada ima Hrvatska, znači, ima jedan kontinuitet. Znači, ono, kad uđeš u reprezentaciju, onda si tu. I, znači, i to se drži. Znači, napravili su jednu dobru kemiju između njih, što mi tada nikako nismo mogli. Mislim da se dosta lutalo, mislim da su se dosta miješali igrači, mislim da je svake godine dolazilo po 5-6 novih igrača, nada, da li je neko nada, da li nije nada, da, znači, ne znam, Zdeslav Vrdoljak, ja mislim da ga je Ratko vratio nakon jako puno godina, znači Zdeslav je, da, znači Zdeslav je tu jako puno falio u tom periodu, falio je, znači, isto, nikako da se skupimo svi zajedno i da svi zajedno da smo odigrali neku sezonu, a šteta, jer smo u klubskom natjecanju isto imali jako velikih dobrih rezultata. Znači, svake godine, da li mi, da li Jug, da li Splitska banka tada, Primor je isto tako imalo fazu dobrih igrača. Znači, uvijek je si imao veliku količinu igrača, dobrih igrača, kvalitetnih, a nikako, znači, da se napravi jedan spoj i da, znači, da ta generacija otiđe. Mislim da se moglo puno više napraviti u odnosu što smo napravili. Da, ok, to su stvarno dobri rezultati, ali mislim da je da tu fali jako puno, baš iz toga što nikako da smo svi zajedno, znači, koji su tada bili najbolji, da budu tada u reprezentaciji. Evo, znači, mislim da je to bio jedan greška što je kasnije kad je došao ovoga Ratko i kad se to malo sve skupa pročistilo, tako, znači, onda je to sve skupo 2007. pa nadalje, znači, uglavnom, bilo je nekih promjena, bila je ta mlada generacija koja je dolazila iz Juga, znači od Bušlje, od Jokovića, znači oni su taman bili u tom nekom periodu kada sam ja izlazio i mislim da je to ovoga, znači, držanje igrača na okupu, pogotovo onih koji naprave rezultat, jedna, naravno ide i prirodna selekcija, znači kada si veći, stariji, odlaziš, dolazi neko novi, zamijeniš jednog igrača, dva, ali ne, neko što se tada radilo, i mislim da je to jedna velika prednost današnje hrvatske reprezentacije koja ima kontinuitet, ima kvalitetu i jednostavno se to vidi po rezultatima. A sjećam se barem jednom izrečene Rudićeve vaše rečenicu glede reprezentacije, selekcije i odabira. U reprezentaciju se teško ulazi, ali se iz nje isto tako i teško izlazi. Upravo to, nakon Atlante, ona je bila sjajna generacija, nepotrebno je bilo pomlađivanje. Ali dobro, što je bilo, bilo je. Jel bi se složili, gospodine Rudiću, da je jedna od najvećih snaga možda hrvatske reprezentacije pobjednički mentalitet koji je stvoren minule godine? Da, mislim, to je sigurno točno, jer je da bi se stvorio pobjednički mentalitet, treba pobjeđivati. Treba probiti jednom tu barijeru, mi smo do tada imali problem. Ali mislim da je ono, po meni, najvažniji taj faktor koji je doveo do te stabilizacije rezultata i sve, upravo je sama organizacija Saveza. Ja smatram da u momentu kad je došao Perica Bukić na čelo Saveza sa grupom ovih njegovih suradnika, ne znam, Bebi, Sukno, Drnasin i tako dalje, koje još dan danas, kad se savez organizirao, znači kad se ta struktura rukovodeća organizirala jako dobro i kad je ta struktura mogla dati podršku i tom stručnom dijelu koji upravlja sa radom, sa igračima, i naravno onda su se stvorili i uvjeti da se i igrači ostanu, da se stabilizira sve, da postoji jedan kontinuitet. Znači, po meni je upravo taj rukovodeći dio Saveza i odigrao najvažniju ulogu. Naravno, svi su i treneri, i igrači, svi su, ali mora biti taj dio, jer bez toga
je vrlo teško poslije imati, može se postići rezultat kao što se... Ma da, na blic neki, na blic, ali... u dužem periodu mora biti dobra organizacija, što mislim da i dan danas, i čak je se popravila, sve ide još i bolje sada. Konkretno sastav naše reprezentacije, koji je manje više znan, je on je određen. Nešto na što smo se već naviknuli, jer je prošlo 2 godine, koliko god je to teško reći, da smo se naviknuli igrati bez Sandra Suknenog, briljantnog igrača, ali to je jedna od temeljnih razlika u odnosu na Budimpeštu i osvojeno zlato. Gospodin Rudić, vaš pregled, onako blic kratko o aktualnoj hrvatskoj reprezentaciji. Nemamo tog jednog virtuoza, ali što je ono drugo što imamo? Pa dobro, mi imamo sve. Ako počnemo od vratara, imamo 2 vratara odlična. Bijač, koji je zaista vratar svjetske kvalitete. Imamo tu bekovsku liniju, isto tako izvanrednu, sa Bušljom, sa Macanom, sa ovim Benićem, koji su izvanredni bekovi. I oni imaju mogućnosti odlaska u kontru i sudjelovanja u napadačkim akcijama. Prema tome su kompletni igrači. Isto tako imamo tu desnu stranu gdje su ova 2 ljevaka, imamo lijevu stranu gdje su ova 2 mlađa, ali su odlična šutera i igrača koji su vrlo pokretljivi, Vukičević i Fatović. I imamo, sad možda sam nekoga zaboravio tu, ali imamo ova 2 centra koji su vrhunski centri, igraju u vrhunskim klubovima, imaju broj tih kvalitetnih utakmica, znači i Vrlić i Lončar. Tako da, po meni, imamo igru, što je najvažnije. Znači, nisu samo imena toliko bitna koliko je bitna igra. Znači, oni su već dobro ukomponirani, dobro se slažu, znaju čitavu strukturu igre. Prema tome, mislim da posjedujemo sve ono što je potrebno da bi se išlo ka tom najvišem rezultatu. Gospodine Štritov, rekli ste, gledali ste ovaj zagrebački turnir u travnju, završnica Europa kupa, možda i na televiziji završnicu Svjetske lige iz Beograda. Što je ono što vam se svidjelo i obratno što nije još do kraja izrađeno u našoj reprezentaciji? Ma dobro, to su turniri koji recimo nemaju puni broj, znači nemaju određeni dan priprema i mislim da recimo uigranost nije na nivou ko što će vjerojatno biti sada na svjetskom prvenstvu, tako da normalne su greške ko što ih je bilo, ko što ih će ih biti, ali mislim da znači svjetsko prvenstvo opet spremaš, sve tempiraš u tom smjeru, ideš u tom smjeru i mislim da će sada biti puno kvalitetnije. Bilo je, naravno, bilo je grešaka, ne znam, u finalu Eurokupa, bio loš igrač više protiv Mađara, nismo mogli, ali to su sve situacije koje se dešavaju, znači mislim da su svi oni, znači pogotovo i od trenera Tucka, njegovog stručnog savjeta, znači koji stoji tamo kraj njega i igrača samih, znači oni su vidjeli su, analizirali su greške koje su bile i sigurno će te greške ispraviti, tako da mislim kada će doći to svjetsko prvenstvo da će to biti totalno drugačije, ali puno kvalitetnija izvedba. Naša skupina na svjetskom prvenstvu, Australija, Sjedinjene Države, Kazahstan, to je takav i redoslijed 15., 17., 19. srpnja. Gospodine Rudić, Australija, čak i povijesno gledano, momčad koja nam, odnosno vaterpolska država koja nam nije odgovarala, znali smo se i opeć ponekad, Ratko Štritov se sjeća Barcelone 2003. Reprezentacija za koju tvrdim da je bila za medalju, bili smo evropski doprvaci, sjajno igrali, jedan loš dan. Povratak u 2019. Australija sada je sasvim drukčija. Uz sve one prijašnje odlike, mislim da imaju psihičku stabilnost kojom je dao izbornik Hrvat Fatović, Elvis Fatović, i vrlo značajna, vrlo bitna utakmica. Da, oni su pokazali jednu visoku kvalitetu na natjecanju Svjetske lige u Beogradu. Odigrali su po meni jednu izvanrednu utakmicu na kraju za 3. mjesto protiv Španjolske, koja je bila vrlo motivirana i koja je učinila sve da bi na neki način izjednačila taj rezultat. I tu su Australci pokazali da
osim te individualne kvalitete koje oni posjeduju na svim mjestima, imaju, mislim da jedino imaju mali problem kod vratara, ali to se ne zna. Jel? Vratar može i brani dobro, može mu pomoći odmah. Ali imaju vrlo jaku ekipu na svim pozicijama. Treba biti vrlo oprezan. Ja se sjećam našeg svjetskog prvenstva 2007. Mi smo igrali, mislim, druga utakmica je bila protiv Australije. Vrlo teška utakmica. Mi smo to jedva pobjedili, da li je jedan ili dva gola razlike, sad više ne mogu, ali znam da smo teško, teško prošli. Međutim, ono što je treba znati da ti moraš prije u tom preliminarnom dijelu odigrati neku tešku utakmicu. Ti moraš i sad po teškoćama prebroditi tog protivnika i što ti pomaže kasnije u nastavku natjecanja. Prema tome, bit će jedna vrlo teška utakmica, Australci su solidna ekipa i moramo zaista se dobro pripremiti i odigrati vrlo dobro da bi preskočili tu prepreku. Da, imaju nekoliko odličnih igrača. Jednog imate u klubu, to je Joe Case, centar prvi. Aaron Younger je član Ferencvaroša, prvaka Europe aktualnog. Dvojce su i u našoj ligi. Ne, imaju i Richie Kemmel koji je odličan. Absolutno. I bek i pucač. I imaju na svim mjestima jako dobre igrače. Dobili su sada, odigrali su veći broj utakmica. Fatović je radio sa njima dosta dobro i on ih je pripremio. I čak su dobro iskorištavaju te nova pravila. Prema tome je jedna zaista ekipa za svaki respekt. I ono što je važno spomenuti glede sustava natjecanja, zašto je ta utakmica bitna? Sa pobjedom si otvaramo lagano prvo mjesto u skupini, to je preskakanje osmine finala, izravno smo u četvrtfinalu, gdje nas pak čeka Njemačka ili Japan po nekim proračunima, dakle dosta onako komotan bi to mogao biti ulazak u polufinale. Ali vratimo se skupini Ratko Štritov, drugo kolo Sjedinjene Američke Države. Znamo kako oni igraju. Oni vrlo često znaju biti malo grublji. Pa grublji, da. Mi smo imali čak sa njima situaciju u Ateni. Na olimpijadi smo imali prvu utakmicu. Ja mislim da je Samir Barać je dobio udarac u prsnu kost. Mu je bila slomljena. Zaustavila Hinić se na neki centimetar od srca, moglo biti nešto opasno. Bilo, da, ne znam, Hinić je dobio udarac u... Ne, Hinić je dobio pred utakmicu. Trening dobio sa Španjolcima. Dobije premuž, je dobio isto tako, centar je dobio udarac u uho. Tako da, dosta su nezgodni, pogotovo te prve utakmice, ko što kaže Ratko, stvarno su uvijek... Prva je, stvarno dosta kritična, ali... Kažem, na kraju mora opet izaći tu naša ta kvaliteta koju imamo. Amerikanci sigurno, znači čvrsti su, brzo plivaju, vjerojatno sa Udovičićem su sad popravili taj tehničko-taktički dio, znači puno su vjerojatno radili na tome i mislim da sigurno neće biti lako, ali mislim da kažem, imamo kvalitetu o kojoj pričamo, znači pokriveni smo na svim pozicijama i mislim da... kažem, ta kvaliteta uvijek na kraju utakmice dođe do izražaja. Riješite je kratko malo i o ostalim kandidatima. Ratko Štritov, reprezentacija Mađarske. Ja ih osobno recimo svrstavam tu najuži krug za zlato. Odmoreni igrači, jer nisu igrali svjetsku ligu sa B momčadi su otišli, da pa će izbornik Merci nakon Budimpešte prije dvije godine odmorio neke igrače, tu nemaju problema. Nacionalna liga je izvanredno jaka, ja bih rekao čak možda i nača, odakle dolaze svi igrači, imaju, rekao smo, prvaka Europe i da ne napravimo dalje. Pa da, imamo i, ne znam, evo, baš su me iznenadili, baš su igrali jedan lijepi vaterpolo i mislim da su se za taj prvi turnir u Zagrebu jako dobro pripremili, jako dobro bili spremni. Tu su je definitivno, prvo mjesto, definitivno povratak Varge im je značio jako puno, imaju dva jaka centra, znači prirodno imaju prirodni talent u tome da imaju stvarno jake šuteve. Taktički, znači Merz koji je isto bivši kolega, suigrač, odnosno ne suigrač, ali igrali smo ja protiv drugoga, igrao u Italiji. Znači, stvarno je napravio jednu dobru ekipu, posložio ih je dobro, znači vidi se da taj vaterpolo mađarski koji je bio divlji, da ih je dosta smirio, znači igraju puno bolje nego prije i mislim da prije, ne govorim prijašnji god, znači sad kad su imali jedan prazan prostor, kad nisu osvajali,
Mislim da su stvarno jedan veliki konkurent, kažem, što su pokazali pogotovo tu na ovom Eurokupu kada su bili u punom sastavu. Gospodine Rudić, Italija, momčad i zemlja koju jako dobro znate, i vodili ste Italiju u njihovo triumfalno, jedno od triumfalnih doba. Ima nekih izmjena, od ranije već nema jednog veterana, mislim veterana legende, Tempestija na vratima, međutim nema sada skoro pa cijelog braničkog reda koji je izmijenjen, i Bertoli, i Prešuti koji je ozlijedio rame, operirao, nema Ljevaka, Gala i jedno petorice igrača. Koliko je Italija jaka, jel je za najviši cilj plasman? Mislim da Italija može iznenaditi sve reprezentacije sa svojom igrom. Oni su ostali bez nekih od tih igrača koji su napomenuti, ali su dobili zamjene koje su možda čak i prikladnije za ova pravila. Recimo ovaj Figari koji je bio kod mene, on je igrač, jedan jako dobar bek, ali je vrlo pokretljiv, vrlo snažan, ima dobar udarac i on može odigrati jako, jako dobro. Prema tome, mislim da se s njim čak dobilo, nije se izgubilo, što recimo Bertoli koji je po meni malo ispod ovoga Figarija. Određene pozicije ima igrača koji mogu odigrati više pozicija. Recimo Figlioli koji je već jedan iskusni igrač. On je vrlo, vrlo fizički kvalitetan, brz, jak, dobar šut. On može odigrati i beka, može odigrati i drugoga centra, mislim, igrač koji može sve odigrati. Pliva dobro. I ima par tih igrača koji su jako dobri, recimo ovi Di Fulvio i Veloto, to su mladi igrači, vrlo brzi, pokretljivi, koji se mogu lako, dobro su se prilagodili baš na tim ulazima unutra i eventualno primanju lopte, dobijanja peteraca i tako dalje. Prema tome, možda u odbrani su, recimo, možda imaju određenih poteškoća, ali su u napadu će biti vrlo, vrlo opasni. Imaju i dobrog centra, Icardi je igrao jako dobro ovu sezonu, Bodegas također. Imaju te pokretljive igrače, odlične šutere. Prema tome, jedna ekipa koja možemo je uvrstati u taj broj kandidata za najviši plasman. Ja bih tu još nešto pridodao, možda se nećete složiti, možda hoćete, možda ćete ostati bez komentara. Italija ima još jednu kvalitetu, dosta onako utjecajna pri Fini, pri Leni. Dobro, to... Pretpostavio sam, neće biti komentara. Španjolska i Grčka, spajam te dvije reprezentacije iz razloga što jezgru jedna i druge čine igrači iz istog kluba. Španjolska 9 igrača iz Barcelonete, zapravo sad im je došao čak i 10 svježi, jel? Još jedan centar. Grci nešto malo manje, 7-8 iz jednog kluba, iz Olympiakosa, gdje ih vodi trener Kujeno i izbornik Teodoros Vlahos. Pa, ono što se tiče Grčke, znači stvarno isto tako pokrivena reprezentacija na svim pozicijama, odigrali su stvarno ove neke utakmice i Olympiakos i reprezentacija, brzi protok lopti, brze kontranapadi, jako su snalažljivi, znači stvarno imaju dobre šuteve, precizne šuteve, stoje visoko, obranu igraju dobro, vidi se da su jako organizirani, da su postavljeni jako dobro. Mislim da Vlahos stvarno radi jedan dobar posao, znači sa Olympiakosom i sa... Mislim da dobro malo kiksaju tu reprezentaciji, ali mislim da mogli bi sigurno malo više napraviti nego što su do sada napravili. A što se tiče Španjolske... To je momčad koja meni, moram priznati, ovako čisto novinarski, dosta teško je predvidjeti. Možda ih malo jako sličan, ali... imaju dosta sličan, da, znači dosta slično, znači imaju Munjariza koji je tu stvarno ekstra klasa, koji se stvarno dignuo nevjerojatno i
ostali su svi isto, isto nešto slično, da, ako Grci. Znači, brzi, dobra tehnika, brzi u Felipe kontranapadu. Felipe Perone, vrhunski igrač, jel je još uvijek ovoga? Ma, mislim da on uvijek će biti taj koji će organizirati, koji će dodati loptu u pravom trenutku. Ratko ga je trenirao, vjerojatno zna puno više o njemu kao, ovoga, kao trener koji ga je trenirao, ali znači, sa strane gledajući, znači i ono što je igrao u Jugu, i u Brazilu, i sada znači, i za Španjolsku, vidi se da razumije igru, vidi se da prati igru, vidi se da predviđa situacije koje će se desiti, tako da mislim da je jedan igrač takav, mislim da bi ga svaka ekipa, odnosno reprezentacija, poželjala. Za onih koji možda nešto malo površnije prate ovoga vaterpolo, evo spomenuli ste Peronea i Ratka Rudića. Ratko Rudić ga vodi u brazilskoj reprezentaciji, bile su to reprezentacije još one bivše države, Italije, Sjedinjenih Američkih Država, Hrvatske, Brazila, to je što se reprezentacija tiče i jasno danas proreko. Ostavili smo za kraj samo riječ dvije o reprezentaciji koju svjesno nismo stavili odmah na samom startu u krug favorita, Srbija. Po nekima čak nisu u konkurenciji za medalju. E sad, to bi moglo one koje velim površnije prate vaterpolo začudit kako Srbija nije, Srbija stalno u finalu. Srbija je bez 7 igrača, odluka izbornika Savića, priprema se isključivo za Tokio, za koji su se već kvalificirali. Ali to može biti i opasnost. Naravno, po suparnike. Naravno. Mislim, prvo treba kazati da taj sastav koji će nastupiti na svjetskom prvenstvu ne igra prvi put zajedno. Da su oni bili često za vrijeme ovih utakmica preliminarnih svjetske lige u Europi, pa i za drugih nekih utakmica koje su oni organizirali, oni su igrali zajedno. Nisu igrali ovi stariji. Kad je bila utakmica, recimo, nešto slabija, onda su igrali ti igrači. Treba znati isto tako da ta grupa od 6-7 igrača koji su zamijenili ove glavne igrače, da se oni bore za svoje mjesto u ekipi. Da, to je ekipa koja je izuzetno motivirana. Znači, oni žele napraviti rezultat, imaju i kvalitete da to naprave. To su sve vrhunski igrači, prema tome, apsolutno nije Srbija za podcijeniti i u ovom sastavu je vrlo opasna i po meni i oni su kandidati za jednu od medalje. Ali toplo se nadam da moramo, nije da moramo, nije da želimo, ali nekakav sud jeste da će ipak na koncu tamo 27. srpnja je konac vaterpolskog turnira neke se stvari promijeniti, odnosno da ćemo nakon 2001. konačno imati jednu momčad koja je obranila naslov svjetskog prvaka. Pa možemo, sigurno da možemo. Znači, sad smo pričali o svim ovim situacijama koje, znači, i o reprezentacijama i o nama. Mislim da definitivno možemo to napraviti. Mislim da imamo taj fokus. Mislim da već sa rezultatima koje do sada, znači, imamo razloga reći zašto bi trebali biti tamo na tom mjestu. Međutim, treba se boriti. Treba biti od prve koncentriran, od prve utakmice. I mislim da to svi ti igrači i trener isto tako znaju kako se treba pristupiti tim situacijama i tim utakmicama i kažem, to je jedna velika prednost koju mi imamo i mislim da ne bi trebalo, mislim da bi trebali ići sigurno do finala. Prije samo smo kraju, gospodine Rudić, još jedno prvenstvo u Aziji. U Šangaju se igralo na zatvorenom bazenu, bila lijepa popunjenost. Fukuoka 2001. moram priznati da je bilo između 15 i 27 gledatelja u terminima ne baš otvoreni bazen jusre bilog dana. Raspored satnica je sada također po lokalnom južnokorejskom vremenu će se igrati utakmice, konkretno i naša po njihovom, prva utakmica u 12.30, po hrvatskom vremenu 5.30 rano ujutro. Sa te organizacijske tehničke strane, što očekivati od Guangzhoua? Hoće li pokušati ipak ispraviti neke pogreške iz Fukuoke, privući više gledatelja? Pa, moram priznati da sam malo skeptičan u odnosu na organizaciju i odnosu na to kako će se odvijati, ne u smislu igre, nego praćenja tehnički toga, kako će se to prvenstvo. Ja se vrlo dobro sjećam svjetskog prvenstva u Fukuoki i to je bilo jedno vrlo loše svjetsko prvenstvo. Uvjeti za igru su bili
ne samo što se tiče gledatelja, nego što se tiče temperature, temperature vode, svega, smještaja, svega. Mislim da Južna Koreja ipak ima određeno iskustvo, organizirali su i olimpijske igre u Seulu i možda se to nešto popuni sa nekim njihovim rješenjima lokalnim, kako će to izvesti, ne znam, ali možda bi trebalo biti recimo i upozorenje za, pa i za našu reprezentaciju da budu prilagodljivi na određene situacije koje mogu biti recimo netipične kao kad je organizacija ovdje u Europi. Međutim, pustimo to po strani, nadajmo se da će doći do te finalne utakmice u kojoj će Hrvatska imati mogućnost da odbrani titulu svjetskog prvaka i mislim da onda to poslije ćemo zaboraviti sve. Nećemo ni spominjati, da. Ove uvjet. Nećemo spominjati, a usput budi rečeno, Fukuoka ima priliku za isprati fleke, jer za 2 godine, 2021. svjetsko prvenstvo, opet on je u Japanu. Gospodo, hvala vam lijepa na dolasku, na sudjelovanju u ovom podcastu sportskih novosti. Gospodine Rudić, vi ćete ići u Koreju drugi tjedan, tako da ćemo se malo ondje družiti. Gospodin Štrijetov, vi pak imate natjecanje. Još imam da odraditi tu nešto sa mladosti i to je to. Mlađe uzrasne kategorije, mlađi kadeti. Se posvetiti reprezentaciji. Naravno, stvar, ali imate vrlo, vrlo odgovoran posao koji svi treneri sa mlađim dobnim uzrastima u vaterpolu, u svakom sportu, vi odgajate te mlade naraštaje, te buduće sportače, reprezentativce za olimpijske igre i svjetske prvenstva. Zato vam želim puno ovoga uspjeha, dobrog rezultata. A vama, cijenjeni gledatelji, ispuno se mogu opet reći cijenjeni, jednako tako štoveni čitatelji sportskih novosti, hvala vam što ste bili s nama, nadamo se da ste nešto novoga naučili, da nismo bili previše dosadni i zamorni. Guangzhou, svjetsko prvenstvo u vaterpolu i ostalim vodenim sportovima, da se drugi ne naljute, održava se dakle u Južnoj Koreji. Datumi cijelog prvenstva su od 12. srpnja do 28. srpnja, vaterpolski turnir počinje 15. srpnja i traje do 28. srpnja kada je finale, negdje malo prije podneva po hrvatskom vremenu, to je termin u kojem će igrati hrvatska reprezentacija. Kamo sreće, navijajte za Barakude, navijajte za hrvatski sport bilo gdje, bilo kada, u bilo kojim okolnostima i da kako pratite sportske novosti, čitajte novine, gledajte nas na podcastu i na svim ostalim portalima i društvenim mrežama. Hvala lijepo i do skorog sljedećeg viđenja, odnosno prilike.